Dobro jutro još jednom iz Tuzle. Tako je Danko sve si to lijepo rekao. Vrlo važan dan za naš grad, Tuzlanski kanton, ali evo i cijelu zemlju, zato što se govori o vrlo važnoj zdravstvenoj temi, o prevenciji, dijagnostici premalignih oboljenja, raka grlića maternice. U Tuzli se naime od danas pa sve do 7. svibnja održava prvi regionalni simpozij ginekologa i perinatologa. Okupit će istaknute liječnike, stručnjake iz zemalja regije, Sjeverne Makedonije i Grčke. I govorit će se upravo o ovom još uvijek jednom od najvećih i javno-zdravstvenih izazova. Moj gost ovog jutra je doktor Hidajet Rahimić, predsjednik Udruženja ginekologa i perinatologa Tuzlanskog kantona. Doktore Rahimiću, dobro vam jutro i hvala vam evo što ste odvojili svoje vrijeme za televiziju Bosne i Hercegovine. Dobro jutro, hvala vama na pozivu. Ja bih da pozdravim naše gledalce i da ih pozdravim iz naše suncima basene Tuzle. Prvi regionalni simpozij ginekologa i perinatologa govorit će se o vrlo značajnim zdravstvenim temama. Koji su ciljevi ovog simpozija? Ciljevi simpozija su da se nakon održanog simpozija Udruženja ginekologa i perinatologa Tuzlanskog kantona i distrikta Brčko napravimo smjernice u prevenciji, dijagnostici i tretmanu premalignih promjena karcinoma grlića maternice. Znači, karcinom grlića maternice je jedna bolest koja ima drugu tu preinvazivnu fazu, kada mi možemo određenim postupcima dijagnostike, prevencije i liječenja da spriječimo nastanak te bolesti. Znači, pravilnom dijagnostikom, prevencijom i terapijom one žene koje redovno budu uključene u te naše smjernice ne bi se smjelo desiti da umru od ove jako opasne bolesti. Kako vi kao liječnik procjenjujete gdje smo mi kao zemlja, kao Bosna i Hercegovina, koliko napredujemo u liječenju ovog jako istaknutog problema kod žena? Mi kao država smo tu negdje spram ovih naših zemalja koji nas okružuju i zato smo i pozvali eminentne stručnjake iz regiona koji imaju određena iskustva u pravljenju tih smjernica. Pozvali smo eminentne stručnjake iz Slovenije koji imaju jedan od najboljih programa ZORA koji ne samo u regionu, već ja mislim u Evropi i šire, i oni su sveli broj oboljelih na jedan zavidan nivo, jako mali nivo. Što se tiče ostalih u regionu, znači Hrvatska isto tako ima jako dobre smjernice i dolaze nam profesori iz Hrvatske, a tu je među nama i profesorica Vesna Kesić, čiji smo učenici što se tiče prevencije, i ona će nam prenijeti svoja iskustva, pa preko ovih ostalih kolega koji nam dolaze iz Makedonije i Albanije, Grčke i tako dalje, koji će isto tako su negdje u rangu kao i mi. I samo udruženje vaše, a i evo sam simpozij se održava s ciljem što boljeg pristupa pacijenticama, odnosno da se na vrijeme rak grlića maternice otkrije. Je li ta prevencija, je li porasla svijest kod pacijentica o važnosti prevencije? Svijest o prevenciji kod naših pacijentica iz dana u dan raste. Mi smo tu bilježili jedan jako dobar skok do 2018-2019. godine, do početka korone. Međutim, 2 godine korone su nam, kao i sve ostalo, učinile da je u našim analizama smo vidjeli da je broj oboljelih, novooboljelih na nivou kantona i Federacije Bosne i Hercegovine u porastu, i to je bio alarmantni znak da se moramo uključiti i da one primarne stvari koje radimo u prevenciji, to je PAPA test, kolposkopija, a zamijenimo sa drugim primarnim stvarima koje se radi u razvijenim zemljama, to je HPV vakcinacijom i HPV testiranjem. Stoga smo na naš simpozij uključili sve relevantne strukture, kako od organizacija koje se bave programima prevencije, među nama će biti i predsjednik ispred UN-a koji se bavi, to je jedna fondacija koja populacijona koja se bavi zaštitom materinstva, seksualnog zdravlja žena za naše prostore, koji će nas podržati u svemu tome da nam predstave programe na nivou Federacije i države Bosne i Hercegovine u smislu unapređenja HPV testiranja i HPV vakcinacije. Upravo to sam i htjela pitati, evo podržao vas je Populacijski fond Ujedinjenih naroda, što nije mala stvar, dosta je značajno. Što oni kažu, koliko je značajno da se u Bosni i Hercegovini govori o ovim temama, a ne samo u vrijeme određenih mjesečnih kampanja ili međunarodnog obilježavanja određenog datuma? Pa jeste, oni su već bili uključeni, oni već rade na tom programu, tako da će ispred Federalnog zavoda za javno zdravstvo Goran Čerkez doći sa svojim programom koji su oni hoće da implementiraju u našoj državi, a ja sam malo prije naveo da će to biti nešto što će Bosnu i Hercegovinu uključiti da naša država uđe u savremeni pristup prevencije, znači mi nećemo zanemariti PAPA test i kolposkopiju još duže vremena da bude primarna prevencija, ali će svjetske trendove da pratimo, a ovo je prvi korak i nešto vrlo značajan korak da se otkoči mehanizam, odnosno taj program HPV testiranja i HPV vakcinacije u prostorima kako Federacije, tako i cijeli Bosne i Hercegovine. Kada govorimo o HPV vakcinaciji, gdje smo tu, dokle smo došli? HPV vakcina je registrovana kao u našoj državi od strane Agencije za lijekove, međutim što se tiče programa vakcinacije to još nije zaživjelo našim prostorima i ovo će biti skup na kome će se razmijeniti dosta iskustava i dosta ćemo saznati kako mogu naši zavodi za javno zdravstvo, kako federalni, tako i kantonalni, da se uključe u vakcinisanje naše populacije od 14 godina, kako ženske, tako i muške. Naglasili smo da je ovo prvi simpozij, hoće li se ovakvi simpoziji nastavljati i ima li još vrlo važnih tema u oblasti ginekologije i akušerstva o kojima se može govoriti? Ovako, mi kao udruženje ginekologa smo jedno mlado udruženje i jedini registrovano udruženje ginekologa i perinatologa u prostoru Federacije Bosne i Hercegovine. Ovo je naš jedan prvi veliki projekat. Mi smo do sad radili dosta na obilježavanju nedelja, Evropske nedelje protiv karcinoma grlića maternice, ali je ovo jedan prvi naš veliki projekat i sigurno se na ovome ne zaustavljamo. Zaštita reproduktivnog zdravlja je naša vrlo bitna aktivnost i mi ćemo na tom polju sigurno u narednom periodu organizovati kako manje, tako veće simpozije. Ovaj naš simpozij je podržan i od strane Foruma ljekara Jugoistočne Evrope, gdje će doći predsjednik Andrej Kehajev iz Bugarske, koji će sa našim predsjednicima naše ljekarske komore, kako federalne, tako i kantonalne, da uključi naše doktore u jedan forum ljekara Jugoistočne Evrope, gdje ćemo da razmotrimo mogućnosti održavanja jednog velikog kongresa foruma ljekara Jugoistočne Evrope naredne godine ili za 2 godine ovdje. Doktore, evo hvala vam još jednom velika što ste odvojili svoje vrijeme. Želim vam puno uspjeha i evo nadam se da će ovaj prvi simpozij polučiti neke inovativnosti, znanstvene radove koji će pomoći u liječenju i prevenciji raka grlića maternice. Cijenjeni gledatelji, toliko za ovo javljanje iz Tuzle. Evo kao što smo i rekli, danas je Tuzla domaćin prvog regionalnog simpozija ginekologa i perinatologa. Simpozij traje sve do subote, 7. svibnja. Mnogo je značajnih tema, a mi kao medijska kuća simpozij ćemo svakako pratiti.